posljednje pripreme u oči Božića kupnjom posljednji trenutak i velike gužve. Potrošnja ipak racionalna. Vinkovačke gradske vlasti i predstavnici Nezavisnog sindikata Demokratske zaštitne zajednice posloprimaca građanima u središtu Vinkovaca podijelili 1500 porcija prženih sardina i krumpir salate te vino i jabuke. Županci uživali u koncertu Opće opasnosti, daru njihovih glazbenih legendi za Božić i Novu godinu. Dobar vam večer, poštovani gledatelji. Badnjak je badnji dan, a posebice večer bogati su božićnim običajima i folklornim sadržajima. Taj dan prije Božića najvjerojatnije je dobio ime prema riječi bdjeti, biti budan, to jest znači noć u kojoj se bdije. Vrhunac tog bdjenja jest proslava mise polnoćke. U današnje vrijeme od badnjaka su sačuvani samo dijelovi tradicije, ali zasigurno se u većini domova večeras kiti božićno drvce, postavljaju jaslice te slušaju božićne pjesme uz prigodnu večeru. Tijekom dana trebalo je obaviti posljednje pripreme u oči Božića. Kupnja u posljednji trenutak i velike gužve i današnja su slika na gradskim ulicama. Potrošnja ipak racionalna. Osjetili su to i prodavači na Vinkovačkoj tržnici. Za one kojima možda ne uspijeva žito kada ga sami posade ili pak za one koji ga ne stignu posaditi, na Vinkovačkoj tržnici u ponudi ga je bilo u izobilju. No slabo se prodavalo, iako je cijena bila prilagođena kupcima. Za posudicu žita trebalo vam je 5 kuna. Da je nekako da im je džabe i 5 kuna im je puno, jer vjerovatno nema se. Nema se kriza, vidi se, osjeti se i to je to. To su nam potvrdili i prodavači povrća i voća. Ponuda je bila odlična, no kupovalo se u iznimno malim količinama samo najnužnije. Kriza i neimaština učinila je svoje, komentirali su nam prodavači. Loše, jako loše. Robe ima, ali prodaja ide jako loše. Narod nema novaca. Uvr glave da sam jutro zaradila i za ladnu vodu. Jedno 15-20 kuna do sad sam prodala samo salate i par ovih vezica, ništa drugo. Nema narod para. Slabo. U odnosu na dosadašnje godine, koliko je to sve slabije? Bogam puno. Puno od lane se pozna. U prodaju su bili i domaći kolači. Za njih se izdvojilo jer ipak bez kolača blagdanska trpeza je nezamisliva. 15 kuna za 250 grama. Kupuju samci, umirovljenici i tako. Kuharica sam po zanimanju, to tako ponekad dođe malo da popunim, živim sama s djetetom, pa onda eto, da. Nigdje se ne radi, znate, mora se. Mora se od nečeg živjeti. Ali i preživjeti. A hrvatski čovjek uslijed svih problema i nestašica to je usavršio toliko da bi to mogao patentirati i ponuditi kao dobar izvozni proizvod. Da se kupovalo najnužnije, potvrdili su nam i kupci. Tako to što treba za kuhanje. Slabo ide, vidim ja da slabo ide. Najosnovnije se kupuje u ovim trgovinama, ni nema prometa, ništa, samo ti trgovački centri najviše i to šta ljudima treba najviše. Ne, ja ne ostakam nikad za zadnji dan, ali hvala Bogu da imamo novac samo kupiti kad hoće, ali ima ljudi koji ne mogu, znate. Uvijek je tako bilo i bit će. Jedni imaju, drugi su u potrebi. Jednima je skupo, a drugi pak kupnju niti ne osjete. To je život. No ipak, blagdani ruku na srce i ne bi nam trebali prolaziti u razgovorima o kupnji, bilo da je riječ o darovima ispod bora ili onome što ćemo pojesti, jer su oni daleko više od toga. I dok su jedni obavljali posljednje pripreme, drugi su lijepo i toplo vrijeme iskoristili kako bi uživali u obližnjim kafićima. Tu posebnu sliku na radost mališana uljepšao je i najpopularniji bjelobradi djed u crvenom odijelu. A Nezavisni sindikat i grad Vinkovci za sve građane u pješačkoj zoni organizirali su podjelu besplatnih prigodnih obroka i predblagdansko druženje. Mnogi su se odazvali. Podijeljeno je preko 1500 porcija ribe. Druga je ovo godina kako na Badnjaku druže snage sindikati i grad. Kako se moglo čuti, prerašće to u tradiciju.
U slaz su mnogi pojeli porciju ribe s krumpir salatom. K tome još ako se doda i dobra kapljica i druženje po lijepom i toplom vremenu, bio je to pun pogodak za sve koji su se odazvali ovoj akciji. Super su fine. A što me snimate? Odlično je. Dobro je. Dobro je. Uglavnom tu smo. Malo da se požasimo, družimo. To je uglavnom druženje sad za Božić. Želim da se u ovo vrijeme pred sami Božić okupljamo, da se družimo zajedno, svi građani Vinkovaca, znači kogod želi, evo, zbog društva, zbog druženja, zbog razgovora ovdje doći, da se počasti ovim našim skromnim zapravo pred Božićnim ili posnim obrokom, da tako na neki način mi počastimo naše građane, da im zahvalimo na svemu što su učinili tijekom ove godine koja je iza nas i da poželimo svima sretnu i uspješnu 2015. i sretan blagoslovljen Božić. Pred blagdanski ugođaj osjećao se na svakom koraku. Građani su zadovoljni sa sveukupnim dojmom, a i mi smo isto što dijelimo. Tako da baš se vidi onako jedna božićna atmosfera u zraku, iako nema snijega naravno. Porcije su velike? Da, ono, dosta velike, tako da, da zadovoljimo goste svoje, te do. Osjećaj? Super. Riba, krumpir, jabuke, piće, sve je to bilo na jelovniku. Organizatori, nezavisni sindikat i grad ovu akciju organiziraju drugu godinu za redom. Podijeljeno je 1500 porcija ribe, 50 litara vina i 500 komada jabuka. Za jabuke navala, ovdje brže ide. Ide nekako. Da. Inače su nam svi gospodarski subjekti iz našeg grada pomogli da ovo organiziramo i da evo u suradnji sa gradom Vinkovcima, nadam se uspješno, jer vidim da su ljudi zadovoljni, nadam se uspješno ovo privedemo kraju. I provedena je sa željom da se opet svi zajedno sastanu i dogodine i druže kao što su učinili i danas i ono najvažnije na trenutak zaborave brige i osete radost zajedništva i topline, što zapravo jest Božić koji nas poziva na mir i ljubav. Evo, izuzetna mi je radost da mogu svim građanima grada Vinkovaca poželjeti sretan, blagoslovljen Božić. Neka ih kroz ove božićne dane prati radost, osmijeh na licu, obiteljsko okupljanje i okupljanje sa prijateljima i da tako pokažemo zapravo svoju dušu, svoju širinu svog srca i da pomognemo uvijek onima kojima je teško, koji su siromašni, koji su bolesni, da i oni osjete taj duh Božića. A osim Vinkovčana i Vukovaci su na Badnji dan počašćeni s 500 kg girica koje je donirao Lions klub iz Zagreba. Bilo je dosta za sve građane i to na 5 punktova u gradu kako ne bi nitko bio uskraćen za posni obrok. Božić i Badnjak, to je vrijeme darivanja i treba pomoći onima koji nemaju, ali i to je lijepa gesta. A već evo tradicionalno Lions klub Zagreb donira gradu Vukovaru po 500 kila girica i to je upravo vrijeme i način da se našim građanima čestitamo na dolazeće blagdane i ove godine se dijelilo na 5 punktova. Evo tu u centru grada, gore na Sajmištu, na Mitnici, u Borovo naselju i u Sotinu. Tako da i oni koji ne mogu doći do centra ne ostanu uskraćeni za ribu na Badnjak. U okviru programa Domovina u mom srcu, Dani Hrvatske matice iseljenika u Vukovarsko-srijemskoj županiji, prigodno je obilježena 10. godišnjica rada i djelovanja podružnice Hrvatske matice iseljenika u Vukovaru. Brojne su aktivnosti kojima se Vukovarska podružnica iseljenika može pohvaliti, kao što je recimo i dobra suradnja s Vinkovačkim ogrankom Matice Hrvatske. Hrvatska matica iseljenika djeluje preko svog središnjeg ureda u Zagrebu i preko područnih ureda u Puli, Rijeci, Splitu, Dubrovniku te Vukovaru, koji je obilježio 10 godina rada i djelovanja. Unutar 10 godina brojne aktivnosti. Najviše je bilo povezivanje, znači, iseljenika sa našom domovinom, sa lokalnim zajednicama, institucijama, udrugama. Bilo je i predstavljanje Hrvata izvan domovine ovdje. Recimo, moj ured je zadužen za Hrvate u Vojvodini. Koji svako malo dolaze na svoje ognjište predstavljati učinjeno, knjigama, koncertima i sl. Osvrnuli su se na dolazak iseljenika, posebice kada je riječ o danu sloma obrane grada Vukovara. Vukovar im je jedan u posebnom mjestu na srcu, tako da oni svi vole ovdje doći. Onda evo mi tu pružamo, da kažem, podršku, provodamo i pokažemo im sve značajne stvari ovdje i evo suradnja uvijek ide.
a ide i suradnja s ogrankom Matice Hrvatske u Vinkovcima i to istaknuto je vrlo uspješno. Posebno bi mogao istaknuti suradnju na nekim projektima od kojih je možda i najznačajniji seminar hrvatskog jezika za nastavnike i profesore iz susjedne nam Vojvodine. Isto tako projekti gdje su Hrvati bili gosti u Hrvatskoj iz Mađarske, iz Budimpešte, iz Mohača, gostovanje crkvenog zbora Vinkovačkog u Zemunu. Ne zna se točan broj Hrvata koji se nalazi izvan matične domovine, posebice u ovom vremenu raseljavanja. Istaknuto je, kao i radost povezivanja s onima izvan domovine, a koji se nalaze na svim kontinentima, od Amerike do Australije. Do Županje vas vodimo u nastavku. Povod koncerta opće opasnosti. Po četvrti puta u oči Božića u gradu na Savi napravili su zabavu za pamćenje. Opće stanje po pitanju ulaznica, dakako tražila se karta više. A kako bi sve bilo u savršenom redu, morala se obaviti i rutinska kontrola. No Županjcima i svim ostalim fanovima pristiglima sa svih strana Lijepe naše, to ni najmanje nije smetalo. 2500 ljudi ušlo je u dvoranu Županjske gimnazije, naoružani strpljenjem, dočekali su koncert domaćeg rock benda, koji u zadnje vrijeme niže uspjeh za uspjehom. Županjska rokerska noć zasigurno ostaje u trajnom sjećanju. I sam ovaj znači koncert u Županji je apsolutna pobjeda, jer sve ovo što smo do sada radili po ovoj Lijepoj našoj šire, bilo je samo kratko tako normalan posao, a ovo Županji je malo neću reći teže, ali malo i drugačije ipak. Veće je srce, malo brže kuca. Kucala su srca kao jedno kada su se na scenu popeli Pero, Žiža, Igor, Kameni, Sojka i Bani. Bio je to zagarantiran 3,5-satni rock provod. To sam ja, prvi singl sa zadnjeg albuma, bio je uvertira, a zatim su se nizale i one dobro poznate, pomno odabrane. Stranci, nenapisana stranica, nisam rođen pod sretnim zvijezdama. Publika pjevala i sve glasom. Idealna prilika kako za rokanje, tako i za zvuke tamburice, a za potpunu slavonsku feštu u gradu na Savi pobrinuo se tamburaški sastav Vranac. Također, poput opće, vrlo uspješan, samo u svojoj kategoriji. Hvala im puno, znači, mogu samo lijepe reći, pružili su nam veliku priliku da se udjelujemo. To je kao moj grad, ja sam tu išao u srednju školu, živim mjesto odmah do, tako da se udjelujem na koncertu pred domaćom publikom, meni je velika izuzetna čast, tako hvala im. Bezvremenska pjesma Rasta više i nas dvoje oborila je županjsku publiku. Nakon Vranca, još jedan gost iznenađenja, Toni Cetinski. Dojmovi. Ma super publika i baš sam ono što sam i rekao na Bini mogu ponoviti, baš sam čekao da doživim tu publiku uopće, pa svi pričaju, znači kakva je publika od Tonija, kakva je publika od ovoga, od onoga, ali se uvijek konstatira na kraju da uopće opasnost je band koji toliko dugo traje, ali ne traje bez veze dugo, zato što imaju najvjerniju publiku, publika koja bez obzira s koljena na koljeno ide muzika, tako ide i kod mene, ali ova je specifična publika koju ima opće opasnosti i to je trebalo probati. I drago mi je da me pozvao Pero i kad god bude trebalo ja ću doći. Nakon Tonija koji tvrdi da su Slavonci ljudi iz naroda, vratili se baš ti ljudi na prvotno mjesto te nastavili svoj božićni koncert u znak zahvale svojim Županjcima. I za kraj, jednom kad noć, obasjala je dvoranu gimnazije neizostavnim bakljama. Koncert opće, još jedan pokazatelj besmrtnosti rock žanra. Iako smo naviknuti na barem niže temperature, ako ne i na snijeg do sadašnjih godina, od bijelog ni hladnog Božića ove godine ništa. Sutra će biti djelomice sunčano s promjenjivom naoblakom te mjestimičnom slabom kišom. Ponegdje magla, većinom ujutro. Najniže temperature između -2 i -3, najviša dnevna od 7 do čak 12 Celzijevih stupnjeva. Dnevnik je gotov, ostanite uz program Vinkovačke televizije. Hvala što ste bili s nama. Ugodna vam ova badnja večer. Do sutra, doviđenja.